Ispred nas je Petar Zelenika, prvi zapovjednik AVO-a obrane Mostara, pa recite mi gospodine Zelenika, zašto ste se ovdje okupili danas i koji je povod ovog sastanka? Pa povod bilo su branitelji i došli smo ovdje da podržimo listu, neovisnu listu za izbornu jedinicu u Republici Hrvatskoj, koja je na čelu je general Rojs, nas. General naš suborac, zapovjednik, prijatelj i temeljitelj Hrvatske demokratske zajednice i onaj čovjek koji je najviše brinuo o pripadnicima Hrvatskog vijeća. Međutim, 96. godine, znači kad je zakon o pravima branitelja, južno bojište, KVO i KV su bili isti. I taj je do smrti pokojnog predsjednika Franje Tuđmana i Dejvida Kulta. Nakon toga dolazi Stjepan Mesić i njegova svita i sve to vraćaju na početak, u stvari poništavaju tu odluku, a ostaju samo obitelji poginuli i ranjeni 100 kosni invalidi i 70. Zašto baš listu gospodina Rojsa i ove ekipe generala? Pa rekao sam vam da su to ljudi u koji smo imali povjerenje i s kojim smo skupa bili 90. godina i cijeli rat i Oluji i južno boji to su oslobađanje Dubrovnika, Hercegovine, Dalmacije i svega, a imali oni u nas povjerenje i mi u njih i zajedno se borili. A sad oni svojim prijedlogom kad budu izabrani pravit će da se vrate prava ona koja su ukinuta Hrvatskom vijeću. To smo čuli od gospodina Rojsa. Evo ovako, sad imamo malo nezgodnu situaciju što se tiče našeg dijela Bosne i Hercegovine, gdje predsjednik HDZ-a isključivo naginje prema gospodinu Plenkoviću i njegovim stavovima. Prije dvije godine imali smo priliku vidjeti, ajmo reći, kad je gospodin Milanović dolazio u Mostar, odlikovao pripadnike HVO-a, dolazi ovdje u Široki Brijeg, odlikovao Poljskog bojnu. U Mostaru su pljeskali njemu, u Širokom Brijegu nitko iz HDZ-a nije došao. Evo sad, gospodin Čović planira, ajmo reći, napraviti neki kao blagdan kako bi mogli ljudi izaći na biralište. Ali njegov stav je jasan po tom pitanju, ali vidimo vaš je malo drukčiji vezano. Zašto gospodin Čović nije podržao ove branitelje i zašto on ne stoji uz branitelje? Ja, što se tiče odnosa gospodina Čovića i premijera Plenkovića, to je jedan odnos da ga mi ovisimo o Hrvati od BiH, o vladi Republike Hrvatske. A što se tiče ovoga odnosa prema braniteljima i prema ovom lidu, a mi smo bili kod gospodina Čovića i ja i jedan Topić i još branitelja neki i poznali smo ga mi sa tim. On je rekao svak neko svoj savjesti i nije on nije vas odbacio. Nije on negirao i ne može. Mi smo njega razumili. U ovoj situaciji teško bi bilo da je radio puno. Ali nije ništa riječ rekao protiv predsjednika Milanovića i njegov. I mene, u stvari nas, kao branitelje, nas interesuje braniteljska lista generala Rojsa. Pozivam ovom prilikom sve branitelje, pripadnike Hrvatskog vijeća obrane, Bosne i Bosne i Hercegovine, da ovaj put iziđu na izbore i svoj glas daju ovoj listi, nego to je nama zadnja šansa da vojnik Hrvatskog vijeća obrane koji sad ide u mirovinu sa 300 maraka, nije ranjen, jel, nemaju dinu, to će 300-350 maraka, će mu to dobiti. A bilo je usvojeno 96. godine da vojnik Hrvatska ide u mirovinu, VH ide tu, a razliku od vojnika pripadnika HVO-a, razliku Hrvatska država, i to je sve nama ukupno. Tako da tisuće vojnika. A zbog čega je ukinuto? Evo, 30 godina je prošlo od toga. Ukinuto je 26 godina. Okay, to ukinuto. To je dolazak nove vlade Mesića i Račana. To je tad. A ovi poslije su došli.
I Sanader obećao prije izbora da se vrati taj zakon, nije. 2016. godine ista se stvar događa sa premijerom Plenkovićem i ministrom Medvedom da se vrati, ništa se nije vratio. I danas, a ovi, kogod bude na vlasti, ova naša trojica, branitelja, zapovjednika, generala, kad budu izabrani, oni će se za to boriti, to ćemo plaćati. Hvala vam gospodine Zelenika i sretno. Hvala vam.